ako HDZ sam ne riješi problem Karamarko i ako Karamarko ne da ostavku, je li to onda razlog za razvrgavanje suradnje s njim? Mi nećemo u Saboru podržati kao MOST prvog potpredsjednika. Znači nema nikakve sumnje oko toga, nećete podržati Karamarka u Saboru? Ja sam s gospodinom Karamarkom jutros razgovarao i rekao mu mišljenje MOST-a na telefonskoj sjednici, bit će očitovanje vlade i ministri iz kvote MOST-a će biti suglasni sa prijedlogom za njegovo razrješenje.